Dobar dan, dobrodošli u Svijet sigurnosti, u emisiju Jesmo li sigurni da smo sigurni. Ja sam Alen Ostojić, urednik i voditelj, a moj današnji gost je doktor znanosti Branko Mihaljević, predsjednik Upravnog vijeća Poslovnog učilišta Integralna sigurnost i razvoj i profesor visoke škole na Veleučilištu Velika Gorica. S Brankom ću razgovarati o sigurnosti, ali i svemu onome što nema veze s tim. Branko, dobrodošao u emisiju. Hvala ti što si se odazvao. Kako si? Odlično. Čim sam ovdje s tobom ili sa vama, dakle, dobar dan ili dobra večer svim gledateljima koji će u neko doba dana ili noći pogledati ovu emisiju. Zahvaljujem se na pozivu i nadam se da ćemo nešto korisno reći, odnosno analizirati kroz današnje teme kroz koje ćemo proći. Kažu da je u životu uvijek bolje gledati kroz dvogled nego kroz retrovizor, ali ja bih ipak bacio pogled u retrovizor i sjetio se recimo daleke 1980. godine. Ja sam upisao prvi B razred Centra za upravu i pravosuđe, a ti si bio jedan od najmlađih profesora u, kako smo mi to voljeli reći, CUP-u. Svaki put kad prođem pored škole na Rooseveltovom trgu, današnjeg muzeja Mimara, uvijek mi se vrati osmijeh na lice. Bilo je to sjajno vrijeme, puno van učeničkih aktivnosti, da tako kažem. Uređivanje časopisa Feliculus, poslijepodnevni tulumi, ti si često bio dežurni profesor, uvijek si nam dao 45 minuta. Duže, sjajna škvadra. Kako je tvoje sjećanje na školu i to vrijeme? Sjećanje više nego krasno. Kažu da se nekih događaja, stvari, pojava i osoba svaki puta iznova rado prisjećamo u svom životu. Naša sjećanja na neki način jesu naše ogledalo našeg života. Da, prošlo je dosta vremena od tog našeg boravka i nekakvih aktivnosti u Centru za upravu i pravosuđe. Jedna napomena za oni koji ne znaju, eventualno Centar za upravu i pravosuđe je bila srednja zagrebačka škola, jedna od boljih elitnih zagrebačkih škola. Centar za upravu i pravosuđe je nastavio bio tradiciju prve i četvrte zagrebačke gimnazije, poznatih zagrebačkih gimnazija. Kao što si rekao, bili smo smješteni u današnjoj zgradi muzeja Mimara. Iz tog perioda od 80. do 90. godina nosim vrlo drage uspomene, lijepa sjećanja. To je period na koji sam više nego ponosan. Kroz SUP su prošle brojne generacije vrlo dobrih i odličnih učenika, danas uspješnih poslovnih ljudi. Bivše učenike CUP-a danas sretnem u pravosudnom sustavu, dakle poznati zagrebački suci i sutkinje, poznati odvjetnici i odvjetnice. Ima ih u sustavu Ministarstva obrane, u sustavu Ministarstva unutarnjih poslova. Ima poznatih gospodarstvenika koji su nekad bili polaznici CUP-a. I naravno ne mogu zaboraviti i zaobići današnjeg predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, koji je također bio učenik Centra za upravu i pravosuđe. Dakle, drage uspomene, lijepa sjećanja na to i vrlo sam ponosan na taj period. Praktično kuda god se krećem, naiđem na nekog od poznatih učenika i učenica. Recimo dva primjera nedavno, kako nosimo maske. Bio sam u jednoj banci pa mi službenica kaže u jednom trenutku, molim vas, hoćete skinuti masku. Moja reakcija je na to bila, zašto da skinem masku? Samo da vidim da li ste se promijenili od CUP-a do danas. Ili ne znam, išao sam produžiti vozačku dozvolu, pa onda službenica na šalteru policijske uprave po prilici istom rečenicom. Dakle, vrlo lijepa sjećanja. Da, 40 godina je to iza nas. 40 godina iza nas, prošlo stoljeće, ali eto. Ali evo, nisam priznao to ni vlastitoj supruzi. Imao sam nedovoljan iz obrane i zaštite. Na kraju godine jedva sam izvukao 2, a moj dobar prijatelj i školski kolega Boris Vlašić, inače ugledni novinar Jutarnjeg lista,
I ja smo uglavnom više voljeli biti u kavezu, u number one, u Karaki, nego na tim školskim aktivnostima, pa smo nas skoro čak izbacili iz škole, ali izvukli smo se. Ali ovo da sam imao iz obrane i zaštite jedan... Niste jedini, bilo je još takvih slučajeva, danas vrlo uspješnih osoba na svim pozicijama i u svim djelatnostima. Ajde, onda nam je došao Domovinski rat. Znam da si bio i u Hrvatskoj vojsci, obavljao si i dužnost ravnatelja Središnjeg vojnog arhiva Hrvatske vojske i oružanih snaga. To vojni arhiv, kao i općenito arhiv, zvuči mi dosta onako konvencionalno, dosta snažno, rigidno. To su neke tajne u tim arhivima ili obična građa? Pa da, sudionik sam Domovinskog rata, pripadnik Hrvatske vojske od samih početaka, imam status dragovoljca, prošao sam neke različite funkcije i radna mjesta. Jedno vrijeme sam bio ravnatelj glavnog vojnog arhiva, odnosno Središnjeg vojnog arhiva. Dakle, i vojne tajne i klasični arhivski poslovi. Puno fame i nekih nedorečenih stvari se vuklo tijekom suđenja našim generalima u Hagu oko tih nekakvih topničkih dnevnika i ostale građe. Vrijeme kad baš nije bilo previše sluha za uspostavljanje i ustroj jedne takve institucije u okviru Ministarstva obrane. Radili smo ono koliko smo najbolje mogli, nešto je ostalo. Nedavno sam baš bio sa nekim djelatnicima Središnjeg vojnog arhiva. Arhivska građa se sada digitalizira, što je jako dobro. Malo više je, uvjetno rečeno, bilo pretransparentno u iznošenju pojedinih dokumenata koji predstavljaju vojnu tajnu i državnu tajnu, ali okej. Svaki period ima nekakav svoj period i vrijeme sazrijevanja, pa onda i Hrvatska vojska i arhiv u tom kontekstu imaju svoje vrijeme sazrijevanja do stasanja u ozbiljnu instituciju. Danas si redovni profesor visoke škole na Veleučilištu Velika Gorica, studij za upravljanje u kriznim situacijama. Gdje smo danas sa tim studijem? Da, već jedno 15-16 godina studij kriznog upravljanja postoji na Veleučilištu Velika Gorica. Da ne bih bio previše ni subjektivan niti objektivan, studij je pristojan studij, dakle prošlo je puno generacija. Studij je nekako fokusiran više na upravljanje katastrofama, bez obzira što se zove studij upravljanja u kriznim situacijama. Nažalost, studij bi trebalo dalje razvijati, isprofilirati. Nekako niti javni sektor, javne institucije, niti privatni sektor, odnosno tržište rada u Hrvatskoj, ne prepoznaje inženjere kriznog upravljanja, odnosno kriznog menadžmenta. Jesu oni u toj nacionalnoj našoj klasifikaciji zanimanja? Nisu još u nacionalnoj klasifikaciji, Hrvatskom kvalifikacijskom okviru. No, evo, za koju godinu vjerojatno će se i to riješiti, pa će na neki način sve doći na mjesta gdje treba i pripadati. Evo imam baš jednu tvoju knjigu između brojnih, Koncepti kriznog upravljanja i kritične infrastrukture. Reci mi, Branko, unazad godinu, dvije, zapravo svjedočimo 3 civilnim krizama u Hrvatskoj. 2 potresa, Zagreb, Banija, pandemija. Znamo li upravljati u kriznim situacijama i komunicirati u konačnici? Pa dobro, prije nego što se nešto osvrnem konkretno na ova 3 krizna događaja koja si spomenuo, nekoliko načelnih stavova o kriznom upravljanju, odnosno o kriznom komuniciranju. Krizno upravljanje i krizno komuniciranje nije baš na nekakvom visokom stupnju razvoja u našim okvirima, u okvirima naše države, odnosno Hrvatske. Privatni sektor na neki način prednjači, mada bi trebalo biti obrnuto. Puno je nekakvih iluzija
vezanih za krizno upravljanje, pa onda i za krizno komuniciranje. Poslovni subjekti obično polaze od pretpostavke da su oni veliki, pa će neke krize koje zahvate takve poslovne subjekte, kao što je recimo bio Agrokor, će rješavati netko drugi, ili mi smo veliki, nas kriza nikad neće pogoditi, ili neki drugi razlozi su za to. Međutim, ima kompanija, ima poslovnih subjekata koji su vrlo ozbiljni kad je riječ o upravljanju općenito, a krizno upravljanje, krizni menadžment je samo sastavni dio općeg upravljanja nekim poslovnim subjektom, odnosno nekom organizacijom. Kad je riječ o javnom sektoru, odnosno o državnim institucijama, uspostavom sustava domovinske sigurnosti, možda je napravljen nekakav iskorak naprijed, međutim, još uvijek nema vidljivog koncepta kako bi trebao biti postavljen sustav, nacionalni sustav kriznog upravljanja. Kad je riječ o ove tri krize, ova tri slučaja koja si naveo, kad je riječ o potresu u Zagrebu, recimo, s punim pravom možemo reći da su institucije koje su upravljale tom krizom kod potresa u Zagrebu i sa njihovom kriznom komunikacijom to obavile na jednoj vrlo visokoj razini, da su građani imali povjerenja u te institucije, da je percepcija građana bila vrlo pozitivna. Percepcija građana kad je riječ o kriznom upravljanju je nešto što je posebno važno. Isto bismo mogli konstatirati i za prvu, drugu fazu upravljanja pandemijom COVID-19. Međutim, nacionalni stožer nam se sad, kako ta pandemija traje, na neki način malo pogubio. Jesu li umorni ili nisu? O tome bi se dalo razgovarati, da li je trebalo mijenjati neke članove nacionalnog stožera ili ne. Ostaje velika enigma i upitnik. Za potres na Banovini ne bismo baš mogli reći puno nekih pozitivnih obilježja za upravljanje tom krizom i za krizno komuniciranje. Ono što je posebno došlo kod izražaja u sva tri navedena slučaja, jednog potresa, drugog potresa i pandemije COVID-19, je na neki način veliki utjecaj društvenih mreža kad je riječ o kriznom komuniciranju. Institucije koje su upravljale krizom nisu preveliku pozornost posvetile društvenim mrežama. Na društvenim mrežama je jako puno neprovjerenih, krivih, nepouzdanih informacija, koji puta i zlonamjernih i zločestih. I naravno građani čitaju, listaju, konzumiraju društvene mreže, a neki su skloniji informacije primati sa društvenih mreža nego od tiskanih medija, elektroničkih medija i od relevantnih izvora za informiranje građana. Ajde samo da se vratim još malo na ovaj potres u Zagrebu, u ožujku prošle godine. Smatraš li da su građani dovoljno educirani za ponašanje i djelovanje u slučaju takvog jednog katastrofalnog potresa? Da, mislim da nisu. Ako u sve ovo uklopimo sustav civilne zaštite koji na neki način u cijelom ovom periodu od završetka Domovinskog rata danas do naših dana bio zapostavljen, nerazvijen, neprepoznatljiv, bez edukacije, bez pripreme, bez prevencije, u svemu ne možemo očekivati nekakvu visoku svijest o tome. Naravno, mi starije generacije koji smo prolazili nekakvu edukaciju i obuku, smo na neki način to lakše prebrodili. Na neki način znamo po prilici kako bi trebali se ponašati, postupati, što poduzimati i ostalo. Međutim, mlađe generacije su naprosto na neki način zapostavljene i mislim da nisu dovoljno pripremljeni i educirani za takve vrste kriznih situacija, odnosno izvanrednih situacija. Da, nedavno sam vidio
poziv jedne gradske institucije osobama treće životne dobi da dođu na edukaciju o crtanju grafita. Ne bi li možda bilo onda dobro i neku edukaciju za ponašanje u slučaju potresa? Edukacija je u svakom slučaju potrebna. Naravno, ona se može provoditi u okviru školskog sustava na svim razinama. Dakle, nema potrebe uvoditi neke posebne predmete. U okviru postojećih predmeta učenici na svim razinama osnovnih i srednjih škola, pa i djeca u vrtiću i studenti se mogu pripremiti za sve vrste izvanrednih situacija, odnosno kriznih situacija koje se mogu dogoditi u Zagrebu, odnosno na pojedinim područjima naše zemlje, Republike Hrvatske. A onda već kada govorimo i o Zagrebu, metropoli, asocijacije su odmah i na objekte od posebnog značaja, na kritičnu infrastrukturu. Kako je tu stanje, Branko, kada govorimo o zaštiti kritične infrastrukture, ne samo u Hrvatskoj, ne samo u Zagrebu, nego u Hrvatskoj, naravno? Kritična infrastruktura je posebna priča. Dakle, donešen je Zakon o zaštiti kritične infrastrukture. To je dosta davno, 2013. čini se. Dakle, trebali bi uslijediti izmjene i dopune, trebalo bi puno toga provedbenim aktima definirati, propisati različite uloge, obveze, prava pojedinih poslovnih subjekata. To je nešto što je posebno izraženo u okvirima Europske unije. Mi jesmo članica Europske unije. Trebali bi tome posvetiti veću pozornost. Trebalo bi razvijati svijest, na neki način sigurnosnu kulturu u zaštiti kritične infrastrukture, ali dakle bez tog normativnog pravnog okvira, bez zakonske podloge teško je govoriti o nekoj efikasnoj zaštiti kritične infrastrukture, ono što je definirano, što je identificirano kao kritična infrastruktura u okvirima Republike Hrvatske. Da. A onda nam se tu opet nadovezuje edukacija. Edukacija, cjeloživotno obrazovanje svih profila stručnjaka koji rade na poslovima sigurnosti i zaštite kritične infrastrukture, pa i korporativne i poslovne sigurnosti i kriznog upravljanja je nešto što je neminovno. Ti si predsjednik Upravnog vijeća Poslovnog učilišta Integralna sigurnost i razvoj, učilišta koja razvija i nudi čitav niz specijalističkih programa edukacije, evo upravo kako si rekao iz područja privatne sigurnosti, korporativne sigurnosti. Ovdje imam još jednu tvoju knjigu, Korporativna sigurnost u okruženju pandemije COVID-19, u kojem sa svojim kolegama obrazlažeš zapravo model upravljanja pandemijom sa pozicije korporativne sigurnosti. Ali reci mi, kako vidiš današnji sektor korporativne sigurnosti u Hrvatskoj? Kad govorimo o korporativnoj sigurnosti ili poslovnoj sigurnosti, važno je naglasiti u svakom slučaju da korporativna i poslovna sigurnost nisu nikakva, uvjetno rečeno, novokomponirana izmišljotina. Dakle, zaštita osoba, zaštita poslovnih subjekata, nešto što ima dugu tradiciju, naravno provodi se i provodila se kroz različite oblike. Pa recimo slično kriznom upravljanju u našim okvirima u Hrvatskoj, različiti poslovni subjekti, vlasnici imaju različite pristupe. Neki imaju ozbiljne pristupe, neki neozbiljne pristupe. Kad je riječ o korporativnoj sigurnosti, korporativna sigurnost i osobe koje rade na poslovima korporativne sigurnosti u svakom slučaju jesu potporna funkcija menadžmentu, upravljačkom timu bilo kojeg poslovnog subjekta. Mnogi, kad je riječ o korporativnoj sigurnosti, korporativnu sigurnost shvaćaju isključivo kao trošak, pitaju se naprosto da li je baš potrebno ulagati odgovarajuća financijska sredstva u sve ono što čini kompleks korporativne sigurnosti. No, u svakom slučaju može se naglasiti da postoje brojni subjekti koji imaju ozbiljan pristup prema poslovima korporativne sigurnosti, koji u svojoj organizacijskoj strukturi, odnosno shemi, imaju predviđene poslove korporativne sigurnosti,
poslovni subjekti i firme koji su pozicionirali i osobe koji rade na poslovima korporativne sigurnosti i menadžere korporativne sigurnosti vrlo visoko u hijerarhijskoj strukturi pojedinih poslovnih subjekata i oni su se zapravo uvjerili koliko je važno ulagati u korporativnu, odnosno poslovnu sigurnost, odnosno u sve segmente koji pripadaju korporativnoj ili poslovnoj sigurnosti. Privatna sigurnost odmah kao partner korporativnoj sigurnosti, bezbroj zaštitarskih tvrtki u Hrvatskoj. Privatna sigurnost je opet jedno područje koje je onako na neki način puno dilema. Mijenjaju se nekakvi zakonski propisi. Hrvatska je relativno malo tržište za poslove privatnih sigurnosnih, odnosno zaštitarskih tvrtki ili kompanija, kako ćemo ih nazivati. Svi se u javnom prostoru vrlo često pozivaju na to javno-privatno partnerstvo u različitim područjima sigurnosti. Svjesni smo svi da je satnica zaštitara vrlo mala, dakle tržište je ograničeno, relativno velik broj privatnih zaštitarskih tvrtki. Svi idu na javnim natječajima na neke niske cijene da dobiju neke poslove u pojedinim kompanijama. Međutim, važno je naglasiti da je sektor privatne sigurnosti važan partner javne sigurnosti, da je to važna funkcija i za poslovne subjekte, za korporacije, naravno i za državne institucije. Kad bi poredili naše privatne zaštitarske tvrtke sa privatnim sigurnosnim kompanijama, odnosno tvrtkama iz Europe, naravno da ima dobrih sigurnosnih zaštitarskih tvrtki kod nas koji posao obavljaju vrlo profesionalno, na visokoj razini. Ono što po mojoj ocjeni, po mom sudu nedostaje je edukacija zaštitara koji rade u privatnim sigurnosnim kompanijama. Naravno, opet dolazimo do vlasnika, upravljačkih struktura koji su na neki način škrti, neće baš izdvajati nešto previše novaca, odnosno financijskih sredstava za edukaciju svojih zaposlenika, zaštitara. Najlakše je rezati na edukaciji i marketingu. Da, obično prva rezanja jesu uvijek na području sigurnosti ili poslovne ili privatne sigurnosti, međutim nije baš preporučljiva. A reci mi, kad nisi na predavanjima, kad ne pišeš neku novu knjigu u ovom vremenu opuštanja i uživanja, neka 2 vina koja bi uvijek naručio ili kupio u trgovini? Pa to bi uglavnom bila vina iz Zlatne doline, odnosno Požeško-Kutjevačkog vinogorja. Dakle, neka graševina bi u svakom slučaju bila, da sad ne navodimo i ne reklamiramo pojedine vinske podrume, ali u svakom slučaju graševina iz Zlatne doline. Vidiš, ja sam bio siguran da ćeš Blatinu spomenuti, ali ipak i graševina. Graševina, budući da veći dio svog života sam proveo u Zagrebu, a supruga je iz Požege, pa onda odlasci u Požegu onda je sve jasno. Onda je sve jasno. Naginju prema graševini. Knjiga koju bi ponovno pročitao? Pa knjiga koju bi ponovo pročitao bila bi recimo Životinjska farma od Orwella. Oni koji nisu čitali, oni koji su čitali znaju. Životinjska farma je jedna složena satira koja ismijava totalitarna društva, komunizam i revoluciju. Dakle, radnja knjige se odvija na farmi gospodina Jonesa, kojeg životinje svrgnu. Na čelu životinjske pobune je bio izvjesni prasac. Donose svoje zakone, to objedine kroz zakon koji su nazvali animalizmom. Međutim, zašto bi je pročitao? Zato što je knjiga aktualna i vrlo slikovito se može prikazati danas, evo, u naše vrijeme. Iako je proteklo jako dugo vremena od kad je knjiga nastala, knjiga je napisana na kraju Drugog svjetskog rata, 1945. godine negdje.
Svjetlost dana je ugledala nekoliko godina kasnije, ali je dakle vrlo aktualna i danas i bila je zabranjena u brojnim zemljama, u nekima čak i danas zabranjena. Branko, hvala ti na preporuci, hvala na gostovanju. A vama, dragi gledatelji, lijepi pozdrav do iduće emisije Jesmo li sigurni da smo sigurni?